Niciu! Saka trebuje jaka je podorijena lijepo. Ja na nosi bajs, drugi za mene je podorijen. E, ja da. Evo gore, ore, vidi se ovo makadanski dio. Kukru šumicu. Pa lijepo gore, pored stuba ostruje. Pa gore, zurkojno i tako dalje, tako dalje. Konjiću! Ja nalazim se na ovom samom skretnju koja vodi pješačka staza kao Rijen. Ja stao ovdje malo ljudi s ovih planinskih vrhova, ovdje vuče pored potoka. Ja vam stao malo ovdje se rasladim, nema. Dolje po magistrali kamen već gore. Ovdje već ovamo još nije sunce grijalo dobro ovim dijelom. Ima hladovine, vuče planinskih vrhova, hladan zrak. Evo penalno jutarnja vožnja, monti bajk vožnja. Prije turista nema guže, mogu jutro s čovjek uživat. Top je bilo, jutro je bilo top. Sad je već počelo, naravno se budi. Neki spavaju još po plaži.